Poštovani gledatelji, srećan poziv, dobro nam došli u naš Planet 3 ponedeljkom. Ja sam Doloris Lahopaulić i danas ću vas voditi u ovih 45 minuta emisije. Nekako zajednička tema koja će nas pratiti od početka do kraja je knjiga. Nadam se da puno čitate, da ste evo, u mogućnosti pratiti neke trendove i naslove. Pa ćemo na početku današnje emisije, u kojoj inače imamo i civilno društvo, predstaviti, odnosno nekako ćemo promovirati jednu novu knjigu. Ona se zove Organizacija parkiranja u urbanim područjima. E pa sad, ako mislite da to nije baš neko štivo za vas, varate se, svakako će vam dobro doći. A nešto više o samoj knjizi reći će nam njezin autor, a to je Robert Maršanić. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Pozdrav, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Moramo reći da inače radite kao voditelj prometa i projektiranja u Rijeka prometu, ali ste ujedno i predavač i to na sveučilištu u Sjever Koprivnica, u Koprivnici. Tamo predajete koje predmete? Organizacija parkiranja u urbanim sredinama, dakle vrlo slično kao i ova knjiga. Dakle, ona će dobro doći onda i studentima. Tako je. Pa evo, to je moja treća knjiga o parkiranju. Prva knjiga Parkiranje u turističkim destinacijama, druga knjiga Kultura parkiranje i ova treća. Dakle, ona je prilagođena studentima, ali normalno mogu ju koristiti i stručnjaci, mnogi, odnosno svi oni koje interesira ova tematika. Kao što znamo, svi smo mi na neki način povezani s ovom tematikom, ili smo vozači pa ovu problematiku parkiranja doživljavamo na jedan način, ili smo pješaci pa se ljutimo zašto su vozila parkirani na kolniku. Dakle, doista mislim da će ova knjiga svima pomoći ko želi saznati nešto malo više o parkiranju. Na koji način ste osmislili, dakle, sam sadržaj, što ćemo moći evo, i naučiti iz nje? Pa, evo, to je nadogradnja prve dvije knjige. Ova je, kao što sam već rekao, prilagođena studentima. Nakon svakog poglavlja su pitanja. Ima šest poglavlja, dakle kompletno je, sad da pojedinačno ne govorim o svakom poglavlju, ali uglavnom su sva poglavlja i sva knjiga je vezana za parkiranje, dakle koje su vrste parkiranja, što je ulično parkiranje, što su izvan ulična parkiranja, što su garaže, garažno parkirni objekti, dakle kako se dimenzioniraju parkirna mjesta, nešto o parkiranju u turističkim destinacijama, modelne, odnosno inteligentni sustavi koji pomažu u rješavanju parkiranja, dakle eto, gotovo sve o parkiranju i o problematici parkiranja i kako taj problem riješiti. Jeste li radili na primjeru Rijeke ili nekog drugog većeg središta? Pa moja druga knjiga je bazirana na Rijeci, pa čak i u stvari i prva knjiga, jer ja sam i doktorirao na ovoj problematici gdje sam uzeo teoriju redova čekanja koju sam primijenio na parkiralište Delta. Znamo svi da je parkiralište Delta najveće naše parkiranje. Parkiralište gdje sam onda dokazao da li se gužve stvaraju zbog toga što je bilo premalo ulaza u to parkiralište ili je premalo parkirnih mjesta. Evo, mi smo malo samo uzeli neto na našeg grada i kako izgledaju naša parkirališna mjesta, pa se uvijek pitamo i moraju li ona biti tako uska, koji su ti propisi, koliko je pravilno označeno mjesto i ko to kontrolira, jesu li dobro ucrtana? Dobro pitanje. Evo, to i moji studenti stalno me pitaju zašto su parkirna mjesta tako uska, ne? Ali nažalost ili na sreću sa strane investitora postoji, dakle, propis koji je još uvijek baziran na onom Jusovom nekadašnjem standardu. Kad su bili manji auti. Tako, danas su već kao, rekli bi oni, mali stanovi od auta, pa onda jednostavno niti ne stanu na parkirna mjesta. Upravo tako. Dakle, dimenzije parkirnih mjesta, odnosno širina je kao što smo nekad, veličine koje su bile Fiće i Stojadini i Jugovi. Ne, danas imamo normalnu situaciju gdje te velika vozila jednostavno ne mogu parkirati, no upravo iz tog razloga je i kvaliteta i neke turističke destinacije, a i samog grada, možemo reći da se manifestira i kroz širinu, odnosno dimenzije parkirnog mjesta. Dakle, svakako bi trebalo težiti da parkirna mjesta budu, znači, širina 2,5 metra, dužina 5 metara, no eto, mnogi to štede upravo da bi osigurali što veći broj parkirnih mjesta, no to nije uvijek tako. Dakle, bez obzira što osigurate... Morate otvoriti vrata, ne izvaditi možda dijete iz sjedalice ili bilo što. Upravo tako. Znači, mislite da ste u početku nešto napravili, ali onda u startu, odnosno kasnije, vidite da u stvari vozilo svejedno parkira na dva parkirna mjesta i onda u stvari u jednom trenutku imate zauzeta oba dva parkirna mjesta.
Situacija u našem gradu znamo kako je sa parkirnim mjestima. Teško je naći, već poslije 8:30 moramo priznati u centru grada neko slobodno mjesto. Što bi evo rekli, na koji način vidite neka rješenja za naš grad? Garaže jesu tu spasno, evo, nekako ljudi još zaziru, možda od njih, možda su im dalje, udaljenije, još neka otvorena parkirališta su nam bliže centru, ali to će se mijenjati. Pa, evo, mogu samo spomenuti da je Europa, dakle, neću spominjati svijet, nego Europa nam je puno bliža. Oni su u prvu ruku su riješili taj problem upravo izgradnjom garažno-parkirnih objekata, no shvatili si da to baš i nije najbolje rješenje i sada uglavnom evropski gradovi problem nedostatka parkirnih mjesta rješavaju putem javnog gradskog prijevoza, jer, kako ja znam, često reći studentima, dakle, manjak parkirnih mjesta ne rješava se uvijek izgradnjom dodatnog broja parkirnih mjesta, neovisno tome da li je to riječ o uličnom parkiranju ili u garažnim objektima, već, dakle, osiguravanje mogućnosti da građani ne dolaze u sam centar grada osobnim vozilima, nego javnim gradskim prijevozom. Dakle, u kombinacija javnog prijevoza i garažnih objekata, možda ne baš u centru grada, to bi bilo jedno dobro rješenje. Grad Rijeka ima dvije garaže u samom centru grada, odnosno tri, bi čak mogu reći. Postoje neki planovi, dakle, na prostoru Žabice, HŽ Žabica, tamo je predviđena jedna velika garaža od 900 parkirnih mjesta. Kad bi se ona izgradila, tada bi se, vjerujem, ukinula neka ulična parkirana mjesta, ali evo, recimo da bi ta garaža značajno pridonijela većem broju parkirnih mjesta u gradu Rijeci. Upravo i danas, obzirom da imamo otvaranje, dakle, EPK Rijeka 2020, obala nam je već malo skraćena sa mjestima za parkiranje, pa se već osjeti taj nekakav manjak. No, moramo priznati ili reći, vlak je spas za sve vas koji idete, recimo, s područja Matulja ili s druge strane, zaobiđete se ove gužve što se tiče na prometnica, pogotovo Krešimirovu ulicu, ali kad bude to izgrađeno s onim dodatnim stanicama koje bi se zaustavljali na više punktova u gradu, to će onda biti u biti možda i pravo rješenje za sve ovo što sada imamo u gradu. Tako je. To je, dakle, svakako javni, kad kažemo javni gradski prevoz, tu se ne misli samo na vozila, dakle, autobusa. Ne? Svakako tu spadaju neki drugi vidovi prevoza, kao što su metro, dakle, vlak. Konkretno u Rijeci je svakako dobro rješenje vlak, no kad će to biti, ne znamo, planovi postoje. Nešto se po tom pitanju već, tako je, po tom pitanju se nešto radi, svakako što prije to bolje, jer vjerujem da će na taj način znatno manje vozila i vozača imati potrebe ući u centar grada. U stvari, parkiranje u urbanim sredinama kao element turističke ponude je izuzetno bitan. Znamo da imamo neke punktove u gradu koji su posjećeni od strane turista. Kako i tome doskočiti? Bavite li se i tom problematikom? Pa, konkretno bavim se, dakle, problematikom parkiranja u turističkim destinacijama. Čak sam nekoliko istraživanja proveo u sklopu sa kolegama sa Fakulteta za turistički i hotelski menadžment, gdje smo pokušali utvrditi i vidjeti što turisti misle, dakle, ne samo prilikom dolaska u neku turističku destinaciju na moru, nego i izvan mora, dakle, primjerice grad Rijeku. I zasigurno, dakle, došli smo do podataka, odnosno povratne informacije su bile da turisti smatraju da je imati dovoljan broj parkirnih mjesta podrazumijeva znatno veću kvalitetu u takve turističke destinacije. Dakle, treba raditi na tome. Grad Rijeka se želi profilirati kao turistički grad i svakako mora u tom slučaju osigurati dovoljan broj parkirnih mjesta za sve posjetitelje. Je li naplata parkiranja pravilan odabir načina rješavanja određenih problema što se tiče nedivljih parkirališta? Je. Mislim da je naplata parkinga, dakle, ona doista je potrebna, jer javni prostor, a tu spadaju i parkirna mjesta, mora biti dostupna svima pod jednakim uvjetima. Jedino naplatom parkinga se može tako nešto ostvariti. Dobro je kad se taj prihod koji se ostvari po tom parkirnom mjestu ili po toj parkirnoj lokaciji ponovo vraća u prometnu infrastrukturu, onda je to najkvalitetnije. No, vjerujte mi, ja sam radio na parkiralištu
svijetu pred 20-ak i više godina i znam situaciju kad nije bilo puno vozila i tada je bilo dovoljan broj parkirnih mjesta. Dakle, povećanim brojem vozila jednostavno se prostor raspoložio, bilo ga je sve manje i manje i jedina je naplata parkiranja došla u obzir kako bi se taj prostor stavio svima pod jednakim uvjetima. No ipak, ono što smo i jednom prilikom govorili, slobodna parkirna mjesta malo na periferiji grada također bi rasteretila gužvu u gradu. A tako je. Znači, Europa je to riješila takozvanim park and ride, dakle veća parkirališta na obodnim dijelovima grada. Ta parkirna mjesta i ta parkirališta su gotovo besplatna i onda putem javnog gradskog prijevoza, neovisno tome da li je to autobusi, metro, vlak ili nešto drugo koji je simbolične cijene, dakle dolazak u centar grada i to je odlično rješenje. Gdje će se vaša knjiga moći nabaviti? Možda se sad mnogi pitaju, možda nešto i nauče iz nje. Pa knjiga se može nabaviti, dakle, osobno kod mene ili kod mog izdavača, ali evo, na stranici Rijeka Prometa postoji moja web, odnosno moj e-mail i tko god želi može mi se obratiti. Ja ću ga spojiti sa svojim izdavačem koji će mu onda predati knjigu i eto, volio bi, odnosno htio bi da ta knjiga, ona je ugledala svjetlo dana, ali nije dobro da ona stoji u ladici, dakle ja bih volio da se ona što više kupuje, iako moram priznati da su mnogi fakulteti i veleučilišta u Hrvatskoj već kupili tu knjigu, dakle ona se već koristi kao literatura na sveučilištima i fakultetima i mislim da će svi koji ju čitaju imati, vidjeti i pročitati korisne i dobre stvari o problematici parkiranja. Nekakve podatke koje ste prikupili, koliko imamo parkirnih mjesta možda u gradu? U gradu Rijeci konkretno to znam jer se bavim ovom problematikom u gradu Rijeci 30 godina. Naime, ja sam i počeo se baviti ovom tematikom na način da sam 8 godina radio na svim uličnim parkiralištima u gradu Rijeci. Tada je bila još ručna naplata, dakle torbica gdje smo trčali za vozilima. Danas je to potpuno nešto drugačije. Grad Rijeka ima oko 6300 parkirnih mjesta ukupno, kako javna parkirališta i garaže, tako i privatne. Pitaćete me da li je to dovoljno. Ne, nije dovoljno. Dakle, pa možemo reći puta dva bi bilo dovoljno. Razna istraživanja koji smo radili, dakle, stavlja se u odnos javnog gradskog prijevoza i broja parkirnih mjesta. Ako imate dobro organizirani javni gradski prijevoz, u toj varijanti u gradu Rijeci je potrebno oko 7.500 parkirnih mjesta. Ne možemo reći da je kod nas u Rijeci javni gradski prijevoz toliko loš, ali recimo da je to neka sredina, pa možemo reći da u gradu Rijeci onda nedostaje u toj varijanti oko 8.000 do 9.000 parkirnih mjesta. Eto, zanimljivi podaci o kojima treba malo razmisliti, tako i poraditi kako se može doskočiti rješenju. Hvala vam lijepo i želim puno uspjeha u daljem radu. S obzirom da je ovo treća, nekako već imam viziju da imate u pripremi četvrtu. Evo, kad sam i drugu napisao, rekao sam neću više, ali eto, zbog mojih studenata odlučio sam se na pisanje treće i evo, pozlatile vam se riječi, nadam se da neću stati na ovome, da će biti još koja knjiga. To se vidimo uskoro. Svakako. Sretno. Hvala.